I za kraj dnevnika nezaboravna proslava obilježavanja 100. godina fudbalskog kluba Željezničar. Najvatreniji navijači kluba popularni manijaci napravili su fenomenalnu proslavu povodom velikog jubileja plavih. Tačno 100 godina nakon što je Željezničar osnovan, navijači kluba sa Grbavice odlučili su vatrometom i bakljama obasjati glavni grad Bosne i Hercegovine i na taj način čestitati rođendan svom klubu. Ovako je vatromet željenih fanatika izgledao sa zgrade Bosmal u Sarajevu. Ipak najvatreniji kadrovi stižu iz doma plavih južne tribine stadiona Grbavica, na kojoj je slavlje trajalo do kasno u noć. Da je proslava obilježena na fantastičan i upečatljiv način, govori i to što su slike iz glavnog grada obišle region, ali i cijeli svijet, pa je slavni Guardian fotografije vatrometa uvrstio u najbolje fotografije proteklog vikenda. Navijači plavih još jednom su pokazali zajedništvo, te Željezničar ponovo stavili na svjetsku mapu, a poručili su da dok je njihove pjesme, klub neće posrnuti, jer kako stihovi kažu...